Većnici u općinskom vijeću Kalesija nisu uvrstili na dnevni red tačku o smanjenju vijećničkih paušala, koji su prije nekoliko mjeseci povećani sa 350 na 650 konvertibilnih maraka. Iako je danas održan protest građana koji su tražili smanjenje paušala, to nije utjecalo na vijećnike. Tako smo isto govorili 92. kada je bila na Kuli. Šutimo, nije kod nas. Ispred zgrade gdje se održavaju sjednice općinskog vijeća okupilo se danas stotinjak građana, nezadovoljnih povećanjem paušala vijećnicima, za koje kažu da ih nisu zaradili. Po svaku cijenu idu da ostanu paušal na istoj toj povećanoj distanci od 100%, iz tog razloga što je to sad jedna veća malverzacija između načelnika i njih, jer ima sad tu više ucjena i više prljavih poslova. Odluka o povećanju paušala bila je skoro jednoglasna, samo dva vijećnika bila su protiv. Jedan od njih smatra da budžet od 10 miliona maraka koliko ima Kalesija nije dovoljan za izdatak od skoro milion maraka za vijećničke naknade. Iako imamo budžet u deficitu, mislim da ovo povećanje bez nekog efektivnog rada, ovo su novac se dobija bez ikakve aktivnosti. Ja sam u potpunosti protiv ovakve odluke, mi smo se očitovali samim tim što smo glasali protiv ove odluke i sa druge strane smo uputili zahtjeve za uvrštavanje po hitnoj proceduri smanjenje tih paušala na stari iznos. Iako je inicijativa za smanjenje naknada dostavljena vijeću, nije uspjela doći na dnevni red. Predsjedavajući vijeća jasan, vijećnici imaju mandat da odlučuju, ne protestanti, ne narod. Otvaram 6. redovnu sjednicu općinskog vijeća Kalesije. Da li su paušali bilo potrebno povećati ili nije, to je na svakom vijećniku ponaosob da presudi. Tako da građani bi volili kad bi sve vlasti radile besplatno, međutim objektivno to nije moguće. Da nije moguće, jasno je i općinskom načelniku Seadu Džafiću, koji je pristao isplatiti uvećane paušale bez rebalansa budžeta. Kaže, isplaćivaće dok u budžetu ima novca za ove namjene. Ja sam i danas protiv povećanja paušala u općinskom vijeću Kalesija, ali mora i javnost i vi da znate da je svako vijeće, pa i u Kalesiji, zakonodavno tijelo koje zaista kad donese neku odluku, jako načelnik općine to moram ispoštovati, a i svi načelnici u državi Bosne i Hercegovine. Ja sam uz građane i bit ću uz građane. Ovo što su radili mislim da nije primjereno, nije korektno, nije fair. Novca za isplatu paušala u budžetu ima do nove godine. Nakon toga neophodno će biti uraditi rebalans budžeta. Podsjećamo da je paušal kalesijskih vijećnika bio 350 maraka, povećan je na 650 i dnevnica za prisustvo sjednici povećana je sa 50 na 100 konvertibilnih maraka.